Za polaganje svečane prisege, brigada pozdrav! Prisežem da ću vjerno i časno izvršavati dužnosti koje se od mene, pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, zahtijevaju. I da ću se savjesno i odgovorno pokoravati službenim naredbama i zapovjedima. Prisežem da ću i u žrtvu vlastitoga života slijediti svoju domovinu i njezine građane. Gospodo vojnici, dočasnici i časnici 115. brigade Zrinski, čestitam vam položenu svečanu prisegu. Na mjestu! Po mojem srcu pleše njen rug je i moj rug, mom otkinuše biću, sve njoj si što uzeše. Uvaženim gostima i prijateljima 115. brigade Zrinski, zaželio bih ugodne trenutke u našoj sredini, jer su svojom nazočnošću uveličali ovaj za nas vojnike najznačajniji dan. Dan u kojem smo položili svečanu prisegu, dobili bojni barjak i u kojem obilježavamo obljetnicu formiranja. Stojimo pred strojem 115. Zrinski, izrazom želja i htjenja hrvatskog naroda ovih prostora. Želja i htjenja još od momenta agresije tzv. JNA na bratstvu nam Republiku Hrvatsku. Posebnu veličinu ovoj brigadi daje politička klima u kojoj se ta želja i htjenje mogu afirmirati. Hrvatski narod ovih prostora zna to cijeniti i cijeni. Ova brigada je naša brigada. Brigada koja nije puki instrument države, niti sprovoditelj političkih projekata po mjeri pojedinaca ili političkih vrhuških. Mi smo svoji na svome. Borimo se za najpravedniju stvar. Svoj dom i prijatelje našeg doma. Za goli opstanak u ratu koji nam je nametnut. Borimo se na naš način i pod našim oznakama. Naši motivi su iskreni, naša borba je pravedna. Dom naš su naše majke i očevi, naše supruge i djeca, naš grunt i naši običaji, naši grobovi i bogomolje, naši susjedi i prijatelji. Čija smo brigada? Naša, na naš način svih nas koji ovdje zajedno živimo. Svih onih koji su na strani pravice, onih koji su napadnuti i onih kojima se prijeti biološkim opstankom, stoje na putu realizacije sudog političkog projekta. Koliko smo snažni, ne onoliko koliko nas zna prostom računicom. Jaki smo onoliko koliko su motivi za borbu jaki, kolika je opasnost za naš dom. Ako gubimo dom, neka i nas nema. Zato smo snažni i nepobjedivi. Zato će naš agresor izgubiti, zato ćemo opstati i pobijediti. Čast je i velika odgovornost biti zapovjednikom, bojovnicima 115. Istinskim braniteljima domovine, časnim ratnicima i vitezovima koji su pokazali, a ne čitavši Ženevsku konvenciju, kako se časno bori i gdje je boj ljuti. Rame uz rame sa svojim prijateljima, susjedima i braćom po oružju i nevoli koja nas je zatekla, izbojevati ćemo našu slobodu i mir, pravo na civilizirani život koji smo spoznali, prije nego nam je oduzet i koji zaslužujemo. Koji je naš narod? Naš je onaj koji nama gleda branitelje, onaj koji će ga zaštititi od kamenja i obešaćivanja, protjerivanja i pogroma. Naš narod je ne samo onaj čiji smo sinovi, već i onaj s kojim zajedno patimo, borimo se i strahujemo. Naš narod je naš čovjek, nama prepoznatljiv pisam, onaj koji nam je blizak i kojeg razumijemo.
onaj ko nije zapravo zlonamjeran, onaj pored kojeg mirno spavamo. Naš narod neka čuva i pazi ovu vojsku, ona je njegova. Neka je pozdravlja i voli jer ona je narod. Neka je oprema i hrani da ne bi hranio tuđu. Koja nam je država? Ovo je naša država. A kakva nam je država? Neka bude onakva kako je mi želimo i osjećamo. Nećemo je mjeriti četvornim kilometrima, hoćemo je izmjeriti srcem, vidjeti samo prostom istinom dušom, mora vrijediti tolerancijom, misliti civilizacijom i kulturom. Ako je takva, onda je naša i sa zadovoljstvom ćemo živjeti u njoj. Ako je takva, onda je ona naš dom, našeg naroda, nas. Onda je nazovite kako hoćete, mi se za nju borimo. Nismo, niti želimo biti čimbenici za ostvarivanje ničijih političkih ambicija. Imamo sluha i refleksa da prepoznamo prijatelja od neprijatelja. Uzeli smo oružje u ruke jer imamo ovih drugih. Ako Bog da, oružje ćemo baciti, ali nikad više tako daleko. Neka naše žrtve ne budu uzaludne. S vjerom u Boga i pravicu do slobode u miru. Vojsko naša. Želim vam mnogo dati sreće. Živjeli! Thank you.